Dobar večer, poštovani gledatelji, ovo su Zagrebačke vijesti. Prava drama odvijala se jutros kod Gradske skupštine. Saborski zastupnik i predsjednik Zagrebačkog SDP-a Gordan Maras pokušao je održati konferenciju za medije u skupštini, što mu nije bilo dozvoljeno s obzirom da to mogu raditi isključivo skupštinski zastupnici. No s njim je bio jedan od njih, Matej Mišić. Frcale su optužbe na račun predsjednika skupštine Andrije Mikulića, a ni on njima nije ostao dužan. Prvo je Gordan Maras izveo pravi mali igrokaz. Pokušao ući u skupštinu i održati konferenciju za medije, iako je dobro znao da ga zaštitari neće pustiti. On je gradski zastupnik. Nije dobio odobrenje. Da... Znači, gradski zastupnik isto ne može držati pres konferenciju. Gdje je gospođa iz protokola? Ja vas molio, imam prijem. Možda. Imam proslovu. Ali zastupnik gradske skupštine. Piše da ljepo. Oni mogu. Ne može. Onda su oni skupštinski zastupnik SDP-a Matej Mišić konferenciju za medije ipak održali ispred skupštine, obrušivši se na njena predsjednika koji im je i poslao odbijenicu, HDZ-ovog Andriju Mikulića. Politički trgovac Andrija Mikulić, koji danas upravo dobiva svoj politički plijen, a to je da će danas biti izglasana njegova fotelja glavnog državnog inspektora, odrađuje posao za premijera Plenkovića i gradonačelnika Bandića. Nisu nam dozvolili da održimo unutra pres konferenciju da bi upozorili građane grada Zagreba na političku korupciju i trgovinu koja se u ovom trenutku dešava. Kako obrazloženje zašto vas nisu pustili, to je zašto vam nisu dali da održite presicu? To je, dakle, nema obrazloženja. Predsjednik skupštine se poziva na poslovnik gradske skupštine, članak 178, iako tamo nije direktno naglašeno da samo gradski zastupnici mogu održavati konferencije za medije. No zanimljivo, Mikulić tvrdi da SDP-ovci u mailu u kojem su tražili dozvolu održavanja konferencije u skupštini nisu rekli da bi s njima bio i Maras, što se pokazalo neistinitim. Na konferenciji će sudjelovati zastupnici kluba SDP-a, HSS-a, NHPS. Dakle, gospodo, ovo je ono što je dokument o kojem vam ja govorim. Dakle, predstavnici dotični koji vi spominjete ne govore istinu, obmanjuju hrvatsku javnost. Zašto je Mikulić izostavio spomenuti da su SDP-ovci u mailu naveli Marasa kao sudionika presice i zašto im nije dozvoljeno održati isto ako Marasa nisu spomenuli, iako dakle jesu, nije poznato. No uzrok ove nervoze igrokaza je poznat, skorašnja proračunska sjednica. Ja pozivam kolegu Marasa da on umjesto jedne održi dnevno dvije ili tri tiskovne konferencije, jer na taj način samo SDP-u pada rejting, sve su lošiji i tako će biti i u budućnosti. Ukoliko ne uspiju kupiti gospodin Plenković i gospodin Bandić kupiti tri zastupnika, 13. je ukoliko se raspusti skupština, što mislim da građani Zagreba očekuju i traže, ja ga ovako javnim putem molim da gospodina Mikulića stavi prvoga na listu HDZ-a, jer sam onda siguran da će HDZ proći jako loše. Kako se približava proračunska sjednica skupštine, a ne zna se hoćemo li proračun dobiti ili ne, rastu tenzije. Pa ne čudi današnji okršaj dva popularna hrvatska političara, Gordana Marasa i Andrije Mikulića. Dakle, bliži nam se sudbonosni 13. prosinac, kada ćemo saznati hoćemo li biti korak bliže prijevremenim izborima za skupštinu ili ćemo imati proračun za 2019. godinu. Kako god završilo, bit će zanimljivo, jer ili ćemo imati prvu veliku zagrebačku krizu zagrebačkog vladara Milana Bandića, ili ćemo imati novu većinu sastavljenu od troje ili više dosadašnjih žestokih protivnika, gradonačelnika i njegove politike. O tome ćemo s našim današnjim gostom, zastupnikom Zelene liste u skupštini, gospodinom Nenadom Matićem, kojeg pozdravljam u studiju Zagrebačke televizije. Dobra večer i dobrodošli. Dobro večer vama svim gledateljicima i gledateljima. Za početak, što vi mislite, hoćemo li 13. prosinca dobiti proračun ili ćemo biti na korak do prijevremenih izbora za skupštinu? Teško reći u ovom trenutku, jer se svi zastupnici koji nisu dio većine izjašnjavaju da neće podržati proračun, ali ja se nadam da će proračun biti usvojen i da ćemo moći dalje normalno funkcionirati. Građani grada Zagreba dobiti ono što očekuju od gradske uprave vlasti. Samo da podsjetim, ni godinu i pol nije prošlo od zadnjih izbora za grad Zagreb, za gradsku skupštinu i gradonačelnika. Mislim da nije dobro da idu ponovno izbori. Nadate se na temelju čega?
Pa ne, mislim da će neki ili od zastupnika, neki klub zastupnika možda u ovih tjedan dana razgovara, dati neke amandmane. Danas je zadnji dan za davanje amandmana, pa možda i vama da sutra provjerite ko je dao amandmane, ko nije. Možda neko ima neke amandmane, ako mu se ti amandmani usvoje, onda najvjerojatnije glasate za proračun ako su vaši amandmani prihvaćeni. Može se nešto događa iza. Ja nisam informiran, ali može se nešto događa iza kulisa da neko neke amandmane daje, da će gradonačelnik prihvatiti i da će nakon toga podržati proračun. Što bi neprolazak proračuna značio za grad Zagreb? Pa neprolazak proračuna bi značio za građane grada Zagreba da primjerice svi pričaju da li će proći proračun. Inače kada usvajate proračun, usvajate i niz dokumenata, pa primjerice se usvaja i plan malih komunalnih akcija od gradskih četvrti. Gdje sve zajedno bi trebalo biti oko 700 milijuna kuna, gdje će se svi ti radovi stati, neće biti plana, znači neće biti novih asfaltiranja, osim nekih redovitih održavanja, plaće će biti redovito isplaćivane svima koji imaju plaće, a sve dodane aktivnosti neće biti jer neće biti u mogućnosti se na temelju čega raspisivati natječaj. Također, moje iskustvo i gradske uprave i svega vam je, a to građanima treba reći, da će niz natječaja, ako proračun bude usvojen, karikiram da idu izbori u 6. mjesecu, to znači da ste u biti izgubili cijelu godinu. Jer vi kada nova vlast dođe, kad se to posloži, da se raspiše natječaj, tu kalendarsku godinu ste izgubili, proračunsku godinu ste izgubili, tako da što se proračuna grada Zagreba tiče, vrlo loše i za građane grada Zagreba koji očekuje, imamo rotor, žičara, sve negdje čeka, puno stvari se odvija u pozadini i puno radova. Mislim da je to loše za grad i građane Zagreba. Ako do izbora dođe, nadate li se vi ponovno ulasku u skupštinu? A, vjerujem da je zelena lista ojačala, članovi nam dolaze, teme ne pokrivamo što se tiče zelenih. Zeleni rastu u Njemačkoj i svagdje taj trend je vrlo aktualan. Mislim da će u bilo kojoj ili sami ili u nekoj koaliciji i ja ili moje neke kolege ući u skupštinu grada Zagreba. Kako je uopće došlo do ove skupštinske krize? Tko je za nju kriv? Naizgled ovako gledano sa strane ispada kao da je sve počelo dolaskom Dragana Markovića Palme u Zagreb. Je li to uzrok ili je tada možda situacija samo kulminirala? Pa ja mislim da je to jedan, sad moram priznati, nisam u uredu gradonačelnika Bandića gdje s njim pijem kavu da bi znao zbog čega on primio gospodina Palmu, ali mislim da je to neka kap koja je prelila čašu u međusobnim odnosima. Da li je ciljano gradonačelnik išao u tu posjetu pa da se to dogodi ili je čekao neovisni za Hrvatsku Jesam Begović prvi potez di malo zastanete pa da nakon toga raskinu koaliciju. Ne znam, ali ja mislim da su pozadini razlozi puno dublji, da su nadolazeći europarlamentarni izbori pred nama i da se sve ozbiljnije političke stranke, svi koji žele na njima nastupiti, pripremaju za te izbore i da su možda zauzimanje pozicija i preživljavanje na političkoj sceni i borba za tog europarlamentarca za što bolji rezultat na izborima, neka pozadina svega, ali također ne treba zanemariti odnose na državnoj vlasti gdje sigurno Hasanbegović i Bruno Esih nisu HDZ-u i Andreju Plenkoviću neki gdje bi oni željeli da oni preko grada jačaju svoj utjecaj i moć. Kako ste vi doživjeli zapravo ovaj dolazak gospodina Markovića u Zagreb? Apsolutno ga gradonačelnik nije trebao primiti. Nemam ja tu nedoumice sve i da je to gradonačelnik Beograda, rang grada Zagreba i da on spora lik, ali gradonačelnik Beograda, pa bi se moglo reći, ajde, to je rang glavni grad neke države, pa ga primate. Ovo je jedan, što se politike tiče ili čega, apsolutno nebitan lik u političkoj sceni na nivou našeg područja ili na nivou Srbije, tako da mislim da ga nije trebalo primiti, pogotovo zbog njegove prošlosti, ali i sadašnjosti. Spomenuli ste već neovisno za Hrvatsku. Kako komentirate njihovo ponašanje? Bili ste na konferenciji za medije svog kluba gdje je gospođa Pavičić-Vukičević osudila njihove poteze. Pa vrlo jednostavno, to je sad još brakorazvodna parnica u kojoj se prekida taj koalicijski sporazum. Mislim da su, što se tiče te koalicije, ipak trebali i raskida sjesti jer i javit se, sjest, popit kavu, reći idemo, mi izlazimo iz koalicije, ovo su naši stvari koje ćemo mi napraviti, što vi tražite da mi ili odemo z nekih funkcija, idemo se dogovoriti kako da, jer i dvoje ljudi kad se rastaju sporazumno, ako su normalni odnosi, sjednu, odrazgovaraju i vele što je najbolje za djecu u braku, ovdje za građane grada Zagreba. Je li postoji po vama možda neka opcija da su se neovisni za Hrvatsku htjeli rastati sa gospodinom Bandićem? Ja mislim da jesu, da je to znači ovo bio samo povod, pogotovo moram biti iskren, znači imate i trenutke kada se s nekim sad malo upravljamo taj izraz rastajete, znate, do te da su oni to napravili nakon nove godine, onda bi grad Zagreb normalno funkcionirao godinu dana i ne bi tako bilo teških posljedica. Ovo je napravljeno 15-20 dana prije izbora u vrlo diskutabilno vrijeme što se toga tiče i vrlo problematično vrijeme za život grada Zagreba se treba usvojiti proračun, ali i za Milana Bandića kao gradonačelnika kojem proračun treba proći. Da su to napravili u veljači, primjerice, posljedica ne bi bilo idući jedno 6-7 mjeseci do prvog rebalansa, negdje u 9-10 mjesecu. Sad kad pričamo o ovim izborima, možemo li nekako zapravo reći kome bi oni odgovarali, a kome ne bi odgovarali? Pa sigurno, ja mislim da ne bi odgovarali nikome
od gradonačelniku grada Zagreba, ni Milanu Bandiću, niti HDZ-u, jer oni vode državu i grad, žele što bolje gospodarske pokazatelje, žele da što više projekata u gradu Zagrebu funkcionira. Ja mislim da ne bi odgovarali ni građanima Zagreba, ali ono što je činjenica, SDP je došao na 5 zastupnika, tu će negdje i ostati, ali postoje Živi zid, Most, dio grupacija koji nije prisutan u Gradskoj skupštini grada Zagreba i sigurno, evo, gospođa Dalija Orešković, koja se medijski puno prostora dobiva, puno joj se daje prostora, najvjerojatnije ti ljudi koji nju podupiru bi htjeli da budu izbori, jer bi onda mogli sa njom raditi projekt i na nivou grada Zagreba. Za kraj, špekulira se o mnogim imenima. Koji bi oporbeni zastupnici možda mogli dići ruku za proračun? Pa ne znam, ne bih špekulirao imenima kolega, ali ono što je činjenica da je medijska scena već pripremljena na način da njih čeka ražanj, hoću ti reći da ih čeka već svako ko bi podržao proračun, bit će u nemilosti javnosti, to je već pripremljeno 2 tjedna. Evo, vidjeli smo u vašem prilogu da kolega Maras zaziva državne institucije, ali ako ima bilo koju informaciju, znači danas u Hrvatskoj, evo samo kratko, mi vrlo lako bacamo optužbe, da li na račun novinara, da li na račun političara ili na bilo koga, a da ostanemo neokrznuti. Reći da se odvija kupovina i da tu ima pokvarenih radnji, pozivati DORH, to znači da nešto znate. Ne mogu ja sad vas napast i u vama iz razne grozne stvari izgovoriti bez jednog argumenta. Znači, ono što mislim da ćemo vidjeti možda nakon amandmana, to je mene zanima, moramo biti iskren, da vidimo ko je podnio amandmane, pa možda je neki klub podnio neke ozbiljnije amandmane. Onda, ako, malo ću reći to, ako podnesete amandmane koji se pristaju, onda imate i alibi jer su vaši amandmani usvojeni, da usvojite proračun. Velite, evo, pa ovo sam 5 stvari tražio, 5 je usvojeno. I onda više to ne radim za sebe, nego radim zbog ovih 5 stvari. Da li su to djeca, da li su to škole, da li su to vrtići, da li je to cesta u vašem mjestu ili tako nešto. Gospodine Mačić, hvala vam što ste došli u naše vijesti. Hvala vam. Na pitanje hoće li idući tjedan proračun proći, Milan Bandić citira Krležu, dok jedan od njegovih najbližih suradnika, voditelj odsjeka za branitelje, Miodrag Demo, kaže da nema ni govora o tome da proračun neće proći, dapače samouvjereno kaže sigurno prolazi, dok očekivano na pitanje koje bi zastupnici mogli uskočiti Bandiću ne odgovara. Svi odlaze i dolaze, ali Bandić više od 18,5 godina vlada Zagrebom, o kojima mnogi misle da su njegovi bliski suradnici. No ako se za nekoga sigurno može reći da je, onda je to Miodrag Demo, koji demokratično odgovara. Znam da će biti izglasan proračun, ja uvjeren sam 100%. 100% je samouvjeren, jer kako je rukom sretno i sa smiješkom lupio stol, a dobro zna Bandića njegova igra. Logično je naše sljedeće pitanje, kao i njegov očekivani odgovor. Koji su to te ruke, gospodine? Ne znam. No dvaput je ipak dvaput. Od 3 ruke znate bar jednu? Nema, nijednu. Drugu? Ne znam. Ja znam što vi hoćete od mene, ok, ali ja vam kažem, proračun će proći. A hoće li proći ili ne? Prema kuloarima se najviše priča o zastupnicima koje u Gradskoj skupštini kontrolira Darinko Kosor. S jedne strane, veliki kritičar Bandića, a s druge strane, navodno veliki poslušnik Plenkovića. Pa ne čudi ni Bandićev, ni Demin optimizam, jer kada je proračun u pitanju, u omjeru snaga Bandić i Plenković naspram Kosora, zaključite sami. Krleža je muda čovjek, nikdar nije bilo da nekak nije bilo, nikdar ne bu da nekak ne bu. A ako su i Demo i Bandić lažno samouvjereni, i ako ipak padne proračun, to bi bila katastrofa, tvrdi Demo za grad, najmanje pola godine. A zar želimo da nam službe ne funkcioniraju? Zar želimo da budemo ko smeće, ko u Napolju, da bude po ulicama, da prestane gradnja rotora, da prestane niz projekata koji su započeti? A započeo je mnogo suradnja Bandić, to što je ljubav s Hasanbegovićem pukla. S jedne strane, Bandić možda može zaraditi pokoju simpatiju levih glasača. A s druge strane, ako mu idući tjedan proračun prođe, dokazat će još jednom vladarstvo gradom, jer ponovimo, i premijeri odlaze i dolaze, i saborski zastupnici odlaze i dolaze. Bandić je tu, kako kaže s nama, skoro pa 2 desetljeća. 13 osoba uhićene u akciji pod kodnim imenom Ruta 2 na području Zagrebačke i Primorsko-goranske policijske uprave. Sumnjiči ih se za počinjenje kaznenih djela protuzakonitog ulaženja, kretanja i boravka u Republici Hrvatskoj, drugoj državi članici Europske unije ili potpisnici Šengenskog sporazuma u sastavu zločinačke organizacije.
Višemjesečno kriminalističko istraživanje nad 11 hrvatskih državljana, dvoje državljana Afganistana, od kojih je jedan tražitelj azila, i jednim Pakistancem, također tražiteljem azila, završeno je jučer uhićenjem 13 osoba. Sumnjiči ih se za počinjenje kaznenih djela protuzakonitog ulaženja, kretanja i boravka u Republici Hrvatskoj, drugoj državi članici Europske unije ili potpisnici Šengenskog sporazuma u sastavu zločinačke organizacije. Tijekom 4 mjeseca osumnjičenici su najmanje 13 navrata prokrijumčarili najmanje 119 osoba na način da su organizirali i pomagali im u prelasku državne granice iz Bosne i Hercegovine u Republiku Hrvatsku na području Karlovačke i Ličko-senjske županije, a tamo su ih preuzimali vozači koji su ih prevozili u Zagreb. Potom bi ih prevozili do državne granice s Republikom Slovenijom, koju bi uz pomoć članova zločinačkog udruženja uspjeli prijeći i doći do krajnjeg odredišta, do neke od zemalja članica Europske unije. Za jednom osumnjičenom osobom koja je državljanin Republike Hrvatske još se traga. Na današnji dan prije točno 13 godina na Kanarima je uhićen Ante Gotovina. Vijest o uhićenju hrvatskog generala malo koga nije pogodila, ali sve je došlo na svoje 2012. kad je zajedno s generalom Mladenom Markačom izašao iz Haga kao slobodan čovjek. Kako su naši sugrađani dočekali vijest o uhićenju, a kako vijest o oslobođenju, poslušajte u Glasu Zagrepčana. Prije 13 godina točno na ovaj dan uhićen je Ante Gotovina. Kako ste se vi osjećali kada ste čuli tu vijest? Ljale sam. Jednostavno nisam mogao vjerovati da okupirani, zapravo napadnuti, se moraju braniti. A kako ste se onda 2012. kada je oslobođen? Sretan. Kako se može čovjek osjećati za ovak nedužnog čovjeka? Ali nije sam, nažalost. To sam žalosna, to su trebali oni, znate koji je bio to sličan, koji su napali na nas, jer mi nismo išli Hrvati na njih, oni su došli s vama. Evo, rekli... Jako mi je žao za Antu Gotovinu što je tolike godine tamo prošla, a nije zavrijedio da bude tamo, nego da je slobodan i uvijek kod nas. Eto. Evo, rekli ste da ste se grozno osjećali kada je uhićena, kako ste se onda osjećali kada je 2012. Kad je oslobođen? Ne mogu vam opisati, to je nešto bilo prekrasno. Jako loše. Jer nije to zaslužio. Pogotovo kad sam onu prvu presudu čuo. To je bilo strašno. Kad je ono oslobođen, svaka čast. Onda je bio dobar osjećaj. Ste bili tu na trgu kada je oslobođen? Se ne, dođe... nisam. Bio sam tad u bolnici, ali ja sam isto bio u ratu. I sve strahote prošao, znam što je on prošao. Bio sam sretan, gledao sam preko televizije taj doček i to. Žao. Pa nije ugodno bilo, sigurno. Nije ugodno bilo. Znamo svi ko je Ante Gotovina, ali naši su ga dali. Evo, je li bilo lijep osjećaj onda 2012. kada je oslobođen? Naravno, naravno. Kontra skroz. Bilo mi žao čovjek. Evo, i sud je onda na kraju dokazao da nije kriv. Članovi građanske inicijative Narod odlučuje apelirali su na saborske zastupnike da ne prihvate izvješće APIS-a i Ministarstva uprave o referendumu, već da, kako su rekli, prvi put u 28 godina hrvatske samostalnosti iskoriste svoje pravo i većinom glasova sami raspišu referendum. Jedan od primjera utjecaja SDSS-a je i zadnje podizanje prijave protiv ratnih zločinaca u Vukovaru, što SDSS želi prikazati kao napade na srpski narod, ističu iz građanske inicijative Narod odlučuje. Smatramo kako je to još jedan u nizu primjera koji potvrđuju da je nužno čim prije mijenjati trenutni izborni sustav, jer on dovodi do političke trgovine koja u ovom konkretnom slučaju opstruira privođenje pravdi ratnih zločina u Vukovaru. Činjenica da je SDSS jezičac na vagi svake vlade osim vlade Tihomira Oreškovića. Smatraju kako se radi takvih situacija, pod hitno mora promijeniti izborni zakon, te apeliraju na saborske zastupnike da ne prihvate izvješće, nego da raspišu referendum. Ovo je prilika da Sabor reagira na nedemokratsko i protupravno postupanje vlade, te da prvi put u 28 godina demokracije, odnosno 18 godina od uspostave ovakvog parlamentarnog sustava kojeg imamo, prestane biti marioneta vlade.
Nakon nemogućnosti neprovjeravanja svih potpisa i opstrukcija, kako tvrde od premijera i ministra Kuščevića, nadaju se kako će barem saborski zastupnici razmisliti i napokon poslušati glas građana. Istina je, volimo čitati i scrollati na pametnim mobitelima i tabletima, ali to ne znači da ne volimo čitati. Statistike pokazuju da je svaki šesti Zagrepčanin učlanjen u knjižnicu. U Zagrebu ih ima 43 i danas slave svoj dan. Krimići, trileri, ljubavni i povijesni romani, drame. Sve se može naći na ovim policama. Najčešće volim čitati u principu beletristiku, ove popularne romane, i volim krimiće dosta čitati. Koliko vam treba, na primjer, da pročitate knjigu od 300 strana? Ovisi koliko je zanimljiva. Ako je zanimljiva, može jedan dan. Ne mogu pustiti na miru. Jedni se relaksiraju uz knjige, a drugi uz novine. Dolazim ovdje često, pa čitam tako. Većinom novine. Tu i tamo posudim knjigu koju i tako. Mogu se posuđivati knjige, ali i filmovi, a može se surfati i na internetu. Knjižnice su se s godinama modernizirale. Sve naše knjižnice u mreži, dakle, prate te moderne trendove. Knjižnica uistinu nije ono što je bila prije više od 100 godina. Danas je trend u svijetu da knjižnica bude taj treći prostor, javni prostor, dnevni boravak. Koji građani vole posjećivati, barem sudeći prema statistikama. Samo prošle godine u zagrebačkim knjižnicama bilo je učlanjeno gotovo 140 tisuća ljudi, a posuđeno je oko 3 milijuna knjiga. I to najviše krimića i ljubavnih romana. Da građani ipak čitaju usprkos ovom nekakvom dostupnom digitalnom vremenu, i osobito se povećava broj djece koji su naši članovi. Svoj dan zagrebačke biblioteke tradicionalno obilježavaju 7. prosinca, jer upravo na taj datum davne 1907. godine otvorena je gradska knjižnica u Kamenitim vratima, koja je prva počela police puniti pisanom riječju. Cirkus je stigao u Zagreb, i to ne bilo koji. Jedna od najpoznatijih svjetskih trupa, Cirque du Soleil, naredna će 3 dana održati spektakl nazvan Toruk, prvi let, a koji je inspiriran filmom Avatar. Naša ekipa ekskluzivno ušla iza scene i provjerila kako teku pripreme. Posljednje pripreme su u tijeku, sve se dovodi do savršenstva kako bi se zagrebačkoj publici predstavio pravi audiovizualni spektakl, potpuno drugačiji od svega što je Cirque du Soleil do sad radio. Radnja je inspirirana filmom Avatar Jamesa Camerona, koji je i odobrio sve što su zamislili, a odvodi nas 3000 godina unazad. Gotovo 1,5 milijuna ljudi diljem svijeta već je mogla uživati u šou koji priprema više od 100 ljudi. Hrvatska je na redu kao 15. zemlja turneje, a Zagreb čak 84. grad koji će moći uživati u spoju glume, akrobacije, plesa, pjesme i svega onoga što donosi Cirque du Soleil. Ovo iza mene je Toruk, glavna zvijezda predstave. Kao i u slučaju filma, i ova predstava Cirque du Soleil donosi nevjerojatne vizualne efekte. The whole entire stage is covered in projections, which is bigger than 5 IMAX screens. So that alone makes it very visually stunning. It allows us to change the set at the click of a button, going from the forest to the desert to the waterfalls to the ocean and waves. You know, there's something very, very magical about that. Samo za ovu predstavu osmišljene su točke nikad viđene ranije, a tu su i posebni kostimi i lutke. Sve kako bi dojam bio potpun. Među umjetnicima Cirque du Soleil ima plesača, glumaca, akrobata, sportaša, pa i ronioca. Dolazi iz cijelog svijeta, a među njima je i Greta, koja se ekipi pridružila prije godinu i pol. Opisala nam je kako izgledaju pripreme na dan predstave. We have to do our own makeup, which takes most people about an hour. And then you obviously have to do a lot of warming up, and we have rehearsals during the day before the show. And then you have to warm up for at least half an hour beforehand to get all your muscles working before you start the show. And then obviously you have to get into your costume. We've got a lot of elaborate pieces that we put over our costumes and our head pieces and everything, so we have to make sure that that is all right before we go on stage. Čak 5 aviona stiglo ovaj tjedan u Zagreb. Jedan prevozi ekipu koja se sastoji od 104 ljudi, a ostala 4 puna su opreme. Kako bi svaki detalj funkcionirao savršeno, potrebna je izrazito dobra organizacija. Sa sobom primjerice donose čak i svoje mašine za pranje rublja. We have such a large production. We carry everything that you see behind me, the floor, the set pieces, as you see, they're very large, the props, the costumes, the makeup, the offices, everything we carry with us.
Turneja Toruk prvi let započela je u prosincu 2015. godine. Cijeli tim provodi oko 2,5 mjeseca na putu, a onda imaju oko 2 tjedna odmora. Svi dijele neizmjernu ljubav prema poslu. It takes a lot of passion, as with any art. We have to absolutely love what we want, what we do, and be determined to make it to the top, so to speak. We're very driven. 5 godina pripremao se ovaj spektakl koji publiku odnosi u neki drugi svijet iz mašte. Krenete li na advent ili popularno fuliranje, slobodno možete povesti i svoje ljubimce. Naime, drugu godinu zaredom otvorena je kućica za pse i mačke, a kakvu ponudu imaju provjerila je naša ekipa. Keks i torta samo su neki od delicija koje će vaši kućni ljubimci moći probati. A na meniju će se moći naći razne vrste mesa, ribice, znači imat ćemo i neke novitete. Evo, to ćemo predstaviti danas. Imat ćemo vam popcorn, i, odnosno kokice za pse, i papučino. Znači, to je vani inače u svijetu već veliki hit, a mi smo ga evo napravili sada i kod nas u Hrvatskoj. Raznolikom ponudom zadovoljni su posjetitelji koji ističu kako je napokon došlo vrijeme da se životinje prihvate kao dio društva. Mislim da je normalno da ovoga se polako događa i ovakva ponuda ovoga, uz sve ovo što mi možemo konzumirati, da i naši ljubimci imaju nešto za probati i okusiti. Super, evo već druga godina za redom, njoj se jako sviđa, dobila je 2 komada na kraju, tako da super. Doći ćemo, već smo bili, par puta još ćemo doći sigurno do kraja adventa, par puta. Stoga svratite do bistroa koji se na Štrosu nalazi do kraja adventa. A sada vrijeme. Do kraja dana bez oborina. Zapuhat će slab jugozapadni vjetar, a najviša temperatura zraka oko 10 stupnjeva, tijekom noći hladnije. Pogledajmo sada i kako će nam biti prvi dan vikenda. U Zagrebu će ujutro i prije podne biti kišovito. Poslije podne prestanak kiše i razvedravanje uz sunčana razdoblja. Vjetar većinom slab. Temperatura zraka uglavnom od 6 do 9 celzijevih stupnjeva, navečer i tijekom noći svježije. I bilo bi to sve u još jednim vijestima Z1 televizije. Ostanite i dalje uz naš program, a naše večernje vijesti pogledajte u 21 sat i 10 minuta. Zoom Zagreb na rasporedu je u 9:30. Doviđenja.